Treću sezonu otvaramo sa smoky lookom, koji je uvijek u trendu. Danas ću vam pokazati kako ga napraviti u ljubičastoj verziji, a koristit ću se jednom od novih Max Factor paleta Smoky Eye Drama Kit u boji Lux Lilix. Kad radite smoky, uvijek krenite od očiju, kako bi vam podloga bila besprijekorna. Najprije nanešćemo malo Master Touch korektora na kapak za podlogu. Masterpiece Kohl crnom olovkom za oči izvlačimo crtu uzduž gornjeg kapka i malo uz rub donjeg kapka. Ljubičastom nijansom sjenila osjenčat ćemo oko uz rub donjeg i gornjeg kapka te uz pregib gornjeg kapka. Zatim najsvjetliju boju palete nanosimo ispod luka obrve i na sredinu kapka. Srednjim tonom ćemo sjenčati kako bi stopili prijelaze između tamnog i svjetlog sjenila. Za baršunaste, zagasite i volumizirane trepavice nanijet ćemo Velvet Volume False Lash Effect maskaru u 2 sloja. Za zaokruženi dojam definiramo obrve tamno smeđim sjenilom iz palete. Tek sad, kad smo završili make-up na očima, nanosimo Lasting Performance tekući puder, preko cijelog lica krećući od sredine prema van. Master Touch korektorom ćemo usavršiti ten i korigirati sitne nepravilnosti i zatim ćemo sve fiksirati s malo pudera u prahu. Na jagodice obraza nanosimo ružičasto rumenilo. Ja sam odabrala Cream Puff u nijansi Seductive Pink. I za kraj tu su još i usne. Kako smo u ovom luku naglasili oči, na usne ćemo nanijeti nježnu neutralnu nijansu. Ovdje sam odabrala Lipfinity ruž u nježnoj ružičastoj nijansi Always Delicate.